Petra, bila si danas u Novigradu. U čemu je tajna njegove uspješnosti? Pa evo, osim što se može pohvaliti svojim prirodnim ljepotama, Novigrad doista ulaže u svoju budućnost, naravno najviše u turizam, od čega ima najviše prihoda, samim time i zaposlenja, stoga stopa nezaposlenosti vrlo mala, a mjesečni prihod iznad hrvatskog prosjeka. Riječ je o malom gradu kojem zaista sve funkcionira poput sata, vlada poduzetnički duh, poduzetnička klima, obrazovano i uhodano stanovništvo potpuno surađuje, a tu su naravno vidljivi onda i rezultati. Evo priče. Novigrad, sjeverozapad Istre, svega 4430 stanovnika, i to zadovoljnih i odraslih i djece. Super je, stvarno super. Učim, igram se. Puno restorana imamo, sve uz obalu. Na trgu imamo jedan veliki muzej. Imamo obalu, imamo more, imamo turizam, imamo sve. Posla ne nedostaje, iako je riječ o turističkoj destinaciji, rezultati se očituju u ostalim gospodarskim granama. Znači, nije samo turizam taj koji donosi novac i zaposlenje, već je ovdje poljoprivreda, ribarstvo, obrti i imamo nešto i zanatsko-industrijske proizvodnje. U infrastrukturu se mnogo ulaže, zadnjih 5 godina više od 10 milijuna kuna. Preuređeni su hoteli, kampovi, obnovljene plaže, parkovi, šetnice i biciklističke staze. Država može imati povjerenja i u one male, da mogu biti kvalitetni i da mogu opstati. Tajna je u zajedništvu, bliskoj suradnji javnog i privatnog sektora. Za jednu malu sredinu je to vrlo bitno. Da se zajedno radi, da se složno radi. Po stupnju razvijenosti prate ga i mnogi drugi istarski gradovi, na listi ih se našlo još 9, što Istru svrstava na sam vrh ljestvice. Mal turizmu. Turizam je naš najveći adut, on donosi posao, samim time i novac, što općenito pomaže razvitku. Ekonomski i hoteljerski divovi, brodogradnja, tržišna utakmica u kojoj Istra vodi. Svjetski priznata i prepoznata po domaćim delikatesama, vinu i prije svega iznadprosječno kvalitetnom maslinovom ulju. Prepoznati i razlikovati od ostalih ekstra djevičanskih maslinovih ulja niže kvalitete. Najrazvijeniji grad smješten u najrazvijenoj županiji, titula kojom se rijetko kiti. Na listi najrazvijenijih gradova našlo se čak 9 istarskih od ukupno 25 hrvatskih najrazvijenijih gradova. Osim Novigrada, tu su Umag, Buje, Poreč, Rovinj, Vrsari i drugi, što čini veliki udio od čak 40%. I za Istru i za Novigrad ovo je privilegija, svojevrsna, kažu, nagrada za sav trud koji su uložili privatni i javni sektor. Uspješnu priču o Novigradu čuli smo od Petre Fabijan.